Ja sam Bruno Baršić, infektolog, profesor infektologije na Medicinskom fakultetu, a trenutačno sam ovdje u KB Dubrava kao konzilijarni infektolog i koordinator kriznog stožera voditelj kriznog stožera za pitanje COVID-a. Dakle, ova bolnica je intenzivno od početka ove epidemije uključena kao COVID bolnica i liječimo pacijente na umjetnoj, kojima je potrebno umjetno disanje ili oksigenacija. I trenutačno ovdje imamo oko 35-36 bolesnika. Ono što je život svima i što je ova pandemija COVID svima nama donijela, to je promjena naših života, svakoga pojedinca. A ono što je posebno, to je da ljudi sa kroničnim bolestima, pa tako i hematološki bolesnici, još više pogođene sa time. Zašto? Zato jer moraju sa puno više opreza i straha dolaziti na kontrole i liječenje i u kontakt, dakle u bolničke ustanove, a koje su rizične za akviriranje ovakvog infekta. I ono što mi od početka ove epidemije strahovito puno radimo i nastojimo spriječiti, to je širenje infekcije unutar zdravstvenih ustanova, odnosno ulazak bolesnika pozitivnih i miješanje sa onima koji su negativni. Tako da život nam uopće nije lagan niti jednostavan, dakle ni nama zdravstvenim djelatnicima, ni hematološkim bolesnicima. Ono što COVID povezuje i hematološke bolesti, to je da kao i svi kronični bolesnici, tako su i hematološki bolesnici, nešto osjetljiviji, ali ne mogu reći da smo primijetili da imamo puno takvih bolesnika. Prema tome, očito da hematološki bolesnici su se već ranije naučili dobro čuvati, nositi maske, dezinficirati, paziti na kontakte sa drugim ljudima. Tako da ono što raduje da doista nemamo izloženost te populacije bolesnika ovom virusu. COVID dakle se lako danas u ovo vrijeme pandemije, svaki febrilitet, novonastali kašalj, bolovi mišićima, zglobovima, posebno promjene, gubitak njuha i osjeta okusa, mora nas podstaknuti da posumnjamo na COVID. Prema tome, moj apel bio na sve građane, ali posebno na hematološke bolesnike, da se paze, kao što sam rekao, očito dobro znaju paziti i čuvati, ali slučajno ako primijete da imaju neke tegobe, osjećaj težine, disanja i ove simptome koje sam ranije naveo, da posumnjaju da su možda postali SARS virus pozitivni, da se kod njih možda razvija bolest i onda da oprezno kao takvi se najave i dođu na pregled u nadležne zdravstvene ustanove, na infektološke odjele, bolnice ili tu u Zagrebu zaraznu bolnicu i kao potencijalno COVID bolesnici. Ono što je bitno, bitno je rano prepoznati te simptome, jer danas evo pomalo imat ćemo antivirusni lijek s kojim možemo djelovati i ublažiti te simptome, to je remdesivir. Pa nekako se situacija ipak i epidemiološki što se tiče ishoda liječenja vjerojatno će se poboljšavati u sljedećim danima. Tako da, evo, zaključno možemo reći da živimo u jedno teško, jedno strašno doba kad su nam se totalno promijenile naše navike, posebno naš društveni život, ali duboko sam uvjeren da ove najjednostavnije zaštitne mjere, značenje nošenje maski, dezinfekcija, izbjegavanje grupiranja u
čak i izvan vani, u vanjskom prostoru, ali pretjesni kontakt između grupa ljudi, svadbe, vjenčanja, sprovodi, krstitke, da to treba izbjegavati, naravno svesti na jednu razumnu mjeru i da onda ove posljedice, ove epidemije će se jako manje osjećati i svima će nam život postajati pomalo lakši.